Bio jednom jedan mali medvjedić po imenu Luka, koji je živio u šumi dubokom. Luka je bio znatiželjan medvjedić s mekanom smeđom dlakom i veselim smeđim očima. Jednog sunčanog jutra, Luka je odlučio istražiti šumu duboku. Krenuo je šumskim stazama, skačući s kamena na kamen i pjevušeći veselu pjesmu. Putem je susreo vjevericu Zvončicu, koja mu je rekla da se u šumi skriva tajanstveni vilenjak koji čuva blago. Luka je bio oduševljen idejom pronalaska blaga i odmah je krenuo u potragu. Uskoro je čuo šum iz dubine šume. Srce mu je brže kucalo dok je tiho prilazio. Kad je stigao do mjesta, ugledao je malenog vilenjaka koji je čuvao kutiju s blagom. Vilenjak se zvao Žarko i bio je ljubazan prema Luki. Rekao mu je da je blago zapravo skrivena ljubav i sreća koja se nalazi u srcima svih bića. Luka je shvatio da je najveće blago upravo u ljubavi koju dijelimo s drugima. Zahvalio se vilenjaku Žarku na pouci i odlučio podijeliti svoju sreću s ostatkom šumske zajednice. Od tada, svako jutro, Luka je donosio medenjake i voće kako bi ih dijelio s prijateljima u šumi dubokoj. Luka je shvatio da je najveće blago upravo u ljubavi koju dijelimo s drugima. I tako, mali medvjedić Luka naučio je važnu lekciju o ljubavi i sreći te je postao omiljeni prijatelj svih životinja u šumi dubokoj.